Ono što su svi sudionici povukli je činjenica da novim tehnologijama ne možemo pobjeći, da nove industrijske revolucije donose i nova digitalna rješenja koja moramo pronaći načina kako da ih koristimo. Postavilo se pitanje o etičnosti korištenja različitih novih alata kako u obrazovanju, tako i u gospodarstvu. No, svi su zajedno sudionici, bilo da su iz akademske zajednice ili gospodarstva, imali slična razmišljenja. Budućnost je pred nama, digitalne transformacije i digitalne tehnologije postali su sastavni dio našeg života i kao takve moramo najbolje iskoristiti. Ono što u trenutnom vremenu već radimo, a i što ćemo u buduće raditi, je primjena svih tih novih digitalnih rješenja u različitim sektorima gospodarstva, osobito u području poljoprivrede i turizma. Trenutno smo u prijavi projekta vezano za distribucijski sektor malih kraft pivovara. Netom smo završili jedan veliki projekt koji se odnosio na vinare naše regije, a pred nama su još neka nova ideja, neka nova rješenja koje ćemo u dogledno vrijeme razviti.